drugog dana boravka slavonsko-baranjskog izaslanstva u Briselu uslijedili su razgovori o mogućnostima kandidiranja Osijeka za Europski grad kulture 2020. godine, ali i sastanak sa županom Vukovarske županije i potpisivanje ugovora o suradnji između Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Nakon jučerašnjeg otvaranja predstavništva grada Zagreba u Briselu, slavonsko-baranjsko izaslanstvo sastalo se sa veleposlanicima Drobnjakom i Nobilom, a evo kako je osječko-baranjski župan prokomentirao održane sastanke. To je bila isto tako jedna mogućnost i to dobra mogućnost da nam se kroz veleposlanstvo i kroz niz naših ljudi koji su na istaknutim pozicijama u Europskom parlamentu, u Europskoj komisiji, da lobiramo i da dobijemo strateške značajne infrastrukturne projekte. A svoje mišljenje o podjeli Hrvatske na samo dvije regije predstavnici Osječko-baranjske županije i grada Osijeka iznijeli su i u Briselu. Smatramo da ta podjela neće omogućiti Slavoniji jedno dugo razdoblje korištenja samih fondova, nego vrlo jedno kratko vrijeme. Prema tome tražimo i da se sagleda u Briselu u idućem vremenu da se Hrvatska preoblikuje u više regija, što bi omogućili Slavoniji i Baranji, znači ovih 5 županija slavonsko-baranjskih, da duže vrijeme koriste sredstva, no isto tako da i udio u sufinanciranju bude nešto manji. Jasno da očekujemo potporu i u tom nastojanju, jer hrvatska vlada nije imala razumijevanja za to, nego prvi je trend bio da se zadovolje Zagreb i sjeverni dio Hrvatske, s čime sigurno da Slavonija i Baranja gubi, to je ono što mi ne možemo u ovom trenutku dopustiti. Još večeras Osječko-baranjska županija, grad Osijek i Regionalna razvojna agencija Slavonije i Baranje pripremit će domjenak u povodu proslave 5 godina ureda u Briselu. Svakako treba napomenuti da su upravo grad Osijek i Osječko-baranjska županija prve u Hrvatskoj otvorile vlastiti ured u ovom europskom gradu.